HDZ, izvolite. Dobar dan, baba. Dobar dan. Možete me spojiti sa djecim odjelom HDZ-a? Sa kojim? Sa djecim odjelom HDZ-a. Dječji? Da, za nas djecicu. Nisam vas razumio dobro. Ako me možete spojiti sa nekim iz HDZ-a. U kojim odjelom ste rekli, nisam vas razumio. Djeci. Dječji? Ne, dječji odjel. Da.